Brojevi. Dragi moji đaci, hajde da odgovorimo zajednički na sljedeća pitanja. Koliko ima učenika u našem razredu? Ajde, sjetite se, sigurna sam da znate. Koji smo ove godine razred? A sad jedno pitanje za svakog od vas. Koliko ti imaš godina? I koji si ti broj po redu u dnevniku? Sada kad ste odgovorili na postavljena pitanja, imam za vas još nekoliko njih. Koje su riječi odgovori na naša pitanja? Razmislimo. Ako u našem razredu imamo 23 učenika, četvrti smo razred, koliko imaš godina, odgovori su pretežno 9. A koji si ti broj po redu u dnevniku? Može biti od 1. do 23. Šta označavaju te riječi? Sada ćemo riječi i pročitati. 23, četvrti, 5, 9. Ove riječi su brojevi. One nam uopšte nisu nepoznate i često se družimo s brojevima na časovima matematike. A šta nam brojevi kazuju? Kazuju nam koliko nečega ima, ali i koji je neko ili nešto po redu. Po značenju se dijele na glavne i redne. Koliko nečega ima? U našem razredu ima 23 đaka. A koji smo razred po redu, znači koji smo mi po redu razred, odgovor je četvrti. Samim time imamo glavne brojeve koji nam kazuju koliko tačno nečega ima. To su ovi svi brojevi koje koristimo kada nešto prebrojavamo i u matematici kada računamo. Redni brojevi kazuju nam koje je nešto po redu. 1., 5., 10. Pa recimo mi smo 4. razred, iduće godine smo 5. razred. Kad završimo osnovnu školu, bit ćemo, znači završni razred nam je 9. Kad upišete srednju školu, bit ćete 1. razred. Brojevi koji su sastavljeni od dviju ili više riječi pišu se rastavljeno. 25, ali možemo napisati također 20. Sada slijedi zadatak za samostalan rad. Posmatrajte sliku koja se nalazi na ekranu i odgovorite na postavljena pitanja. Koliko je ljudi na slici? Morate prvo pogledati sliku i naravno prebrojati. Koliko je muških, a koliko ženskih osoba prikazano i koja je po redu ženska osoba u plavoj suknji i plavom sakou.